Pozdrav, ja sam novi inspektor Luka i na današnjem pregledu imamo Volkswagen Golf 7 iz 2019. godine sa pređenih 73.000 km. Vozilo nam dolazi u IQ Drive opremi interijera, a Airline eksterijera. Od opreme bih istaknuo stražne parkirne senzore. Ispod ovog loga nam se nalazi stražna parkirna kamera. Aluminijske felge. I sa prednje strane imamo prednja LED svjetla, prednje parkirne senzore, mogućnost pranja farova. I ovdje na prednjoj šajbi imamo i kameru za line assist. Vozilo smo provjerili uređajem za debljinu laka i ustanovili da se na vozilu nalazi prvi lak. Gepek klasični kod sedmice, nije se uopće mijenio. Ovdje ispod nam je zvučnik. Vozilo nam dolazi sa dizelskim motorom snage 85 kW. Sjedišta su očuvana maksimalno. Djeljiva je stražnja klupa. Ovdje imamo otvor za skije i središnji naslon za ruku sa dva cup holdera. S prednje strane sjedišta podesiva po visini, a na vozačevim vratima 4 elektronska podizača stakala i elektronsko podešavanje retrovizora. Auto ćemo sad i upalit. Ovdje nam je dodirni ekran. Imamo i navigaciju. Ja da vam pokažem i stražnu kameru. Tako da auto stvarno dolazi u odličnoj opremi. Uredno je održavan. U ovlaštenom Volkswagen ovoj kući je održavan. Tako da nekakva prosječna potrošnja je 6.1, tako da stvarno uredno za ovo vozilo. Znači, dobro, od pokretanja gradska vožnja 6.4. Tako da, ovdje imamo dijagnostički uređaj, provjerili smo vozilo sa njime, sve ok, nema nikakvih grešaka. Ovdje imamo wireless punjenje, bežično mobitela i s desne strane ovdje imamo i USB-A priključak. Dvoznoski automatski klima uređaj i naravno grijanje sjedala, vozačevog i suvozačevog. Tako da, vozilo je stvarno za preporuku, u odličnoj opremi dolazi. I napomenuo bih još, imamo i ovaj, znači, mrtvi kut, side assist. Tako da, vozilo kad nam na brzoj cesti dolazi sa lijeve ili desne strane, govori nam, znači, pomoć side assista. Tako da, vozilo će biti dostupno danas na Neostar stranici. Za njega zatražite probnu vožnju, gdje će biti prisutan novi inspektor sa vama, pa prođemo sve detaljno. Uz auto ide 12-mjesečno Neostar jamstvo i auto moguće financirati putem leasinga. Javite se za probnu vožnju, pa se vidimo.